Budući prvašić kod kuće, na što obratiti pozornost pri odabiru odgovarajuće školske torbe? Počnite sa stražnim dijelom. Atomski oblikovana mekana, čvrsta potpora, na ramenice široke podesive. Prsni i pojasni remeni drže torbu točno tamo gdje treba biti kako leđa ne bi boljela. Vena ne smije biti šira od djetetovih ramena i ne smije visjeti ispod kukova. Ne zaboravite ni na težinu torbe. Idealno bi trebala biti oko 1,5 kg. Iznutra su dovoljne pregledne komore, a teške stvari stavite što bliže leđima. Važni su i reflektirajući elementi zbog sigurnosti, te zaseban džepić za užinu, idealno s termoslojem kako bi užina ostala svježa. Ne zaboravite spremiti video kako biste znali prema čemu odabrati pravu školsku torbu.